školski sat je započeo. U današnjoj emisiji vodimo vas u gimnaziju Petra Preradovića u Virovitici, u kojoj se kriju mlade nade našega društva. Gimnazijalce željne znanja predstavit će njihovi profesori, ravnateljica škole, ali i oni sami. Paula, kad smo razgovarali s ravnateljicom o tome koje ćemo učenike predstaviti u ime ove gimnazije, svakako ti si predstavljena kao jedno dijete svjetske kategorije. Znamo svi da si osvojila puno uspjeha u trčanju, međutim, između svega toga ti si i odlična učenica i uspijevaš sve svoje obveze koje nalaže gimnazija odraditi kako treba. Ja te molim da mi opišeš zapravo svoj jedan radni dan i da nam kažeš na koji način se postala ovako disciplinirana? Kako tebi uspijeva, a nekima drugima ne? Pa ja bih rekla da je meni ta disciplina usađena još od ranijih dana, jer ja sam već od osnovne škole bila pretrpana obavezama, tako da sam naučila organizirati svoje vrijeme kako bi sve stigla i obavila na ispravan način i dala sve od sebe normalno. Pa evo, moj jedan radni dan, znači diđem se ujutro pretežno prije 8 sati. Sad kak sam u popodnevnoj smjeni, imam ujutro trening, odradim trening, zatim doručak, odem u školu. Nakon škole opet, ako imam trening, odem na trening. Onda mi ostane vremena za učenje u kasnim večernjim satima, tako sam naučena jednostavno i tako dobro funkcioniram i zatim legnem na spavanje. Je li teško ići u gimnaziju? Dakle, koliko to bude učenje? Rekla si učiš u kasnim večernjim satima, ali možda bi bilo dobro za one naše gledatelje koji ne znaju da učenik gimnazije svaki dan mora učiti, nema jednog dana preskakanja, isto poput treninga ovog za trčanje. Dakle, osim discipline, onako, neku satnicu nam reci koliko je potrebno sjediti za knjigu. Pa ja bih rekla minimalno 2 sata. Pa nekad i više, do 4 sata na dan, možda i 5, zavisi o opsegu gradiva, o koliko predmeta imaš i ostalo. Što te najviše muči u školi? Dakle, što bi promijenila? Koji su ti predmeti, recimo, malo teži? Na koji način bi možda sustav obrazovanja ti mijenjala da možeš, evo da te neko pita u Hrvatskom saboru ili čisto da si ravnateljica ove škole? Pa dobro, da, u sustavu obrazovanja većina učenika mislim da bi dosta toga promijenila, kao na primjer količine gradiva u nekim predmetima, pa i čak sami predmeti i koliko ih je zapravo. Ukupno, zapravo mi bi naš cilj da učimo ono što nas zanima, a opet u srednjoj školi je to još uvijek nešto općenito. Tako da možda vrste predmeta i opseg gradiva nekih predmeta. A što se tiče evo ove gimnazije, je li nastava koncipirana kako treba, kako si zadovoljna svojim profesorima? Ja mislim da je gimnazija naša Virovitička jedna jako dobra škola. Profesori stvarno ulažu puno u nas i trude se da nam što bolje, isto uspješnije prenese gradivo. Tako da mislim da i naši svi uspjesi to pokazuju. I sad jedna učenica poput tebe koja je u svemu dobra, naravno da već si navikla na to da te hvale, ali to je zapravo jedno breme koje moraš stalno dokazivati da je to to da ćeš stati na postolje, da ćeš dobiti 5 iz tog predmeta. Imaš li sama nekakve uzore, neka osoba imenom i prezimenom u životu kao koja želiš biti ili možda postati? Pa ne bih rekla baš da imam neke uzore konkretno tak imenom i prezimenom, ali ja sam osoba koja ništa ne radi na pola, znači uvijek se zadam neki cilj i uvijek ga moram ispuniti, to jest nastojim ga ispuniti, tako da uvijek nisam nikad zadovoljna s onim trenutnim, uvijek želim nešto više, nešto bolje, nešto uspješnije. Gimnazija Petra Preradovića je opća odgojno-obrazovna ustanova i u našoj školi učenici pohađaju 3 smjera. Opći, jezični i prirodoslovno-matematički smjer. Naša škola ima ukupno 377 učenika, što je zapravo znatno manje nego prije recimo 10-ak godina, ali još uvijek učenici se vrlo rado upisuju u našu školu, nemamo problema s upisima, dakle svake godine koliko mjesta objavimo, sva mjesta popunimo. Naravno, u našoj školi učenici dobivaju vrlo solidno obrazovanje, ja bih rekla izvrsno obrazovanje, dakle osim
redovnih nastava, čuli ste već do sada, imamo jako dobre pripreme za život kroz izborne, kroz fakultativne nastave, izvan nastavne aktivnosti.
četvrti razred glazbene škole i četvrti razred prirodoslovne matematičke gimnazije. Volim glazbu, uživam glazbi, bavim se već jako dugo vremena s njom i neki način glazba mi znači kao nešto za izražavanje osjećaja, izražavanje pomaže u nošenju svega što mi se događa u životu. Pa od predstavnosti bi definitivno rekla da imamo odlične profesore, odlično nam je izlaze u susret učenicima, objašnjavaju jako dobro, naučimo sve, priprema je dobra i definitivno će mi ostati u dobrom sjećanju gimnazija. Veliki broj učenika ima iz glazbene škole, sad surađujemo sa glazbenom školom, učenici dolaze kod nas, tako da je glazba dio svojih događanja u školi, bez toga ne prolazi ni jedna značajna priredba ili obilježavanje nečega bez glazbe. Budim se obično u 6 sati i 15 minuta, odlazim u učeničkom domu na doručak, odlazim u gimnaziju do 1:30, te tada nastavljam u glazbenu školu, vjerojatno imam neku pauzu, padam u dom, te se natrag vratim u glazbenu gdje nastavljamo sa svojim glazbenim naučavanjem. Ono što je važno reći, dakle, osim dvije škole koje pohađaš, ti si odlikašica. Kako to uspijevaš sve? Koliko dnevno učiš? Ne mogu vam reći koliko dnevno učim, jer svaki dan je drugačiji, svaki dan je dinamičan, ali stvar je u trudu i prioritetima. Budući da si uz ovu gimnaziju odabrala i glazbenu školu, evo, znam da obično gimnazijalci odaberu tu školu zato što ne znaju što će sami sa sobom, ali čini se da si ti već zacrtala svoj put. Pa jesam, htjela bih upisati muzičku akademiju i tako stvariti neke svoje snove. I samo za kraj još jedno pitanje, ima li nešto u gimnaziji što bi promijenila, dakle koje su prednosti, a koje mane ove srednje škole? Sad ste me zapitali, zapravo sam s ovim, ne znam koji bi vam odgovor dala. Prvenstveno, cjelokupni sustav našeg školovanja treba neku promjenu. Ima puno informacije koje nam zapravo nisu potrebne, a moramo to naučiti. I često ispada da učimo za testove, a ne za trajno znanje. Matura je tu možda neki napredak, jer to znanje treba jeli za taj završni test, ali u onom vremenu između pitanje je zapravo koliko mi toga naučimo, a koliko zapravo samo naučimo na pamet i potom zaboravimo. Do sad su naši učenici mogli pohađati dramski odgoj kao izvannastavnu aktivnost, međutim, evo sada kao predmet koji se ocjenjuje, koji se vrednuje kao i svaki drugi, međutim na jedan mnogo opušteniji način. Evo ja imam skupinu od 12 učenika i vidim osmeh na njihovim licima, tako da nadam se da su zadovoljni. Ono što dobivaju od drame je prije svega užitak, zabava, opuštanje. Možda više nego na drugim predmetima učenici uče kako surađivati jedni s drugima, kako rješavati neke konfliktne situacije. Naravno, javnim nastupima potiču samopoštovanje, samopouzdanje. Različitim igrama učimo kako se mentalno, fizički opustiti, tako da predmet je prilično onako terapeutski. Osim dramskog odgoja kao izborne nastave, još uvijek je aktualna i dramska družina kao izvannastavna aktivnost u kojoj sudjeluju naši učenici od 1. do 4. razreda. Pripremamo se za Lidrano, pripremamo se za različite školske priredbe i evo, do sada smo imali prilično dobre uspjehe, gotovo svake godine predloženi smo za državnu smotru Lidrano, nekoliko godina zaredom i pozvani na državnu smotru, i to ne samo u dramskom stvaralaštvu, već i u novinarskom stvaralaštvu i literarnom stvaralaštvu. Eto, tako da mogu jedino reći da se veselim budućim uspjesima naših učenika. Osim redovnih natjecanja, standardnih, redom to je školsko, županijsko pa državno,
iz matematike postoji još puno natjecanja. Ono s čim smo, mi možemo pohvaliti jedno ekipno natjecanje, Rokovi matematičar, jer je gimnazija Petra Preradovića s udrugom prirodoslovaca Omega 7 nositelj i organizator tog natjecanja i vrlo smo ponosni jer smo ga proširili čak i van granica naše županije. Obuhvaća i osnovnu i srednju školu. Učenici vole ekipna natjecanja jer oni tu rješavaju zadatke zajedno s učenicima prvi, drugi, treći, četvrti razred i to je njima jako zabavno. A onda osim što je to ekipno natjecanje, prošle godine smo prvi put pripremili jedan kviz u znanju, nešto poput potjere, pa je to bilo jako zanimljivo u onom razdoblju dok čekaju rezultate. Najbolju ekipu vodimo na državno natjecanje u Pulu, planiramo otići na državno ekipno natjecanje u Varaždini, to je gdje oni mogu osjetiti kako se kreću među drugim školama i to je provjera onog što se radi u školi. Drugo ekipno natjecanje u kojem sudjelujemo Mathema u Koprivnici, to organizira Koprivničko društvo matematičara za prve i druge razrede. Zatim imamo još natjecanje Klokani bez granica, to je međunarodno natjecanje, znači provodi se svake godine u ožujku, isti dan, u isto vrijeme u svim državama svijeta, prevedeno na sve jezike i to je natjecanje koje ima moto da to ne moraju biti odlikaši, nego dakle tu nema ni eliminacije, ni selekcije i mi smo ponosni jer smo već nekoliko godina u državi škola sa najviše Klokana, sa najviše učenika koji sudjeluju na tom natjecanju Klokani bez granica i najbolji učenici budu nagrađeni. Zatim od prošle godine sudjelujemo još jednom natjecanju zanimljivog imena Dabar, to je online natjecanje. Naša škola je ekoškola već dugi niz godina. Da bi neka škola postala ekoškola, mora imati i školske ekokoordinatore. A u našoj školi su školske ekokoordinatori profesor Hrvoje Tučinović, profesorica Ines Baškaradija. Mi provodimo niz samostalnih projekata. Jedan od njih je jedan razred, jedan cvjetnjak. To je projekt u kojem učenici dobivaju, odnosno svaki razred dobiva jedan cvjetnjak na početku školske godine i kojem vodi brigu kroz cijelu nastavnu godinu. Zatim je tu drugi projekt Bocko. U projektu Bocko učenici izrađuju kutije na kreativne načine, odnosno kreativne kutije izrađuju u koje odlažu plastične boce. Zatim od tih prikupljenih novaca od plastičnih boca koristimo za kupnju mačuhica koje sadimo u dvorištu škole u proljeće najčešće. Osim što imamo te samostalne projekte, naši učenici sudjeluju i na međunarodnom natjecanju koji se zove EcoQuiz. Na tom kvizu provjerava se znanje iz biologije, geografije i kemije i naravno mora izraditi jedan istraživački rad i prezentirati ga. I osim što smo eko škola, mi smo i glob škola, to je jedan veliki međunarodni projekt u kojem naši učenici prikupljaju podatke o temperaturi tla, tlaku zraka, temperaturi tla na 5 i 10 cm dubine i ostale podatke zatim šalju u jedan zajednički softver i te podatke isto na kraju prezentiraju na Međužupanijskoj glob smotri. Mi se bavimo razno raznim aktivnostima u okviru likovne umjetnosti, vodim likovnu družinu, 10 godina organiziram izložbe za javnost, otvaramo ih u gradskoj knjižnici i čitaonici ili u gradskom muzeju. To su izložbe umjetničke fotografije, crteža, slika, ali i filmova. Dobro, dakle, koliko djeca vole zapravo likovnu umjetnost, kako ovu svoju ljubav uspijevate prenijeti na njih? Pa ja bih rekla da poprilično vole. Otprilike svake godine, ja mislim, negdje 10% naših učenika upisuje neki fakultet koji je vezan uz likovnu umjetnost. Obično imamo 2 do 3 učenika na arhitekturi, pa na dizajnu.
ponekad i na povijesti i teoriju umjetnosti na Filozofskom fakultetu. Ja vjerujem da bi ih i više upisivalo umjetničke fakultete, ali znate kako je, problem je posao. Naši učenici su prilično uspješni. 10 godina, rekla sam, jel, već 10 izložba godišnjih je iza nas, ali likovna družina unazad 3 godine je započela i svoju nazočnost na natjecanjima vizualnih umjetnosti i dizajna i 2 godine za redom osvojili smo Oskara znanja, znači prvo mjesto u državi. Najprije bih htjela istaknuti naš PAŠ projekt, što znači škola je partneri budućnosti. Znači, naša škola je već 10 godina članica te inicijative koja je pokrenula Savezna Republika Njemačka 2008. godine s ciljem da umreži oko 2000 škola, dakle diljem svijeta. Tako da evo i naša škola ima tu čast biti članicom te inicijative. Inače, u Republici Hrvatskoj ima svega 8 PAŠ škola, a evo mi smo jedinstveni u ovoj županiji, znači u ovoj županiji smo mi jedina PAŠ škola. Najbliža PAŠ škola se recimo nalazi u osnovnoj školi Čepinj ili recimo u gimnaziji, dakle u Koprivnici. A možda je jako bitno istaknuti da ova PAŠ inicijativa zapravo pruža velike mogućnosti, dakle najprije našim učenicima, ali i nama profesorima koje tu predajemo. Ja sam recimo voditeljica te inicijative, ali bih željela istaknuti evo i moje kolege, profesora Gorana Grbu i profesora Hrvoja Tučinovića, dakle koji mi tu zajedničkim snagama radimo na tom projektu i pokušavamo kroz taj projekt motivirati djecu da uče njemački, a i dakle da stekne naša škola nekakav što bolji imidž, evo u županiji, ali i u Hrvatskoj. I možda je bitno, naravno to je projekt najprije namijenjen djeci. Kao što vidite, evo imamo ovaj prostor koji smo dobili, znači sve ovo što vidite ovdje, to je financirala dakle Savezna Republika Njemačka preko Goethe instituta, počeši od namještaja do opreme, računala, iPada koji koristimo u nastavi, televizora, udžbenika, CD-ove i svega što ide za učenje jezika. Moram reći da je bilo vrlo zanimljivo, bila je velika čast što sam mogu dobiti takvu stipendiju, bilo je vrlo lijepo. Išli smo 20 dana, kako je profesorica već rekla, sve bilo plaćeno, organizirano, prijevoz do Dubrovnika i do Kölna je bio sasvim prikladan za tako nešto i takvu jednu stipendiju. Ljudi tamo i ovi koji su pazili nas su bili veoma ljubazni, sve bilo lijepo organizirano u PS-u, bili su dosta strogi što se tiče pravila, ali bilo nas je 105 učenika iz 19 država, tako da su pravila morala biti stroga da se neke problemi ne dese. Imali smo organiziran ručak, večeru i doručak svaki dan. Prvih tjedan dana smo imali sve isplanirano kako smo htjeli. Nastava je bila vrlo zanimljiva, profesori su bili mnogo kvalificirani za što su radili i objašnjavali su sve što nismo znali bez ikakvih problema. Imali smo različite razrede i grupe, po kako je neko znao njemački. Ja sam evo na primjer bio u B2 razredu i tamo smo obrađivali gradivo iz Ausblick 2. Ako mene pitate, to je bilo meni dosta lagano, ali imali smo neke poteškoće što se tiče nekih učenika u tom razredu, tako da je profesorica to sve lijepo objasnila. Drugi razredi su radili po drugim programima kojima je profesorica isto lijepo objasnila. Drugi tjedan smo imali slobodno vrijeme u gradu. Preko tjedna smo imali od 6 do 9 nakon nastave i nakon projekata koji su se radili u drugim, trećem tjednu, a vikendom smo mogli biti od 3 do 9 u gradu. Bez nadzora radili smo što smo htjeli i to je bilo stvarno najbolje u tom iskustvu cijelom. A s trećim tjednom smo svi onako počeli shvaćati da ćemo otići doma i atmosfera je onako postala malo depresivna, ali to nas nije spriječilo da ove zadnje završne projekte riješimo s najboljim uspjehom koji jesmo. Imali smo Abschlussabend kao završnu večer gdje smo se svi oprostili. Gledali smo na sve slike i na sve događaje koje smo radili i imali smo posljednju kao kino večer gdje smo gledali kao filmove i čekali vrijeme da odemo na autobus i odemo na naše letove. Mi smo kao naša grupa ošli, mislim, drugi, tako da je još dosta njih učenika ostalo kasnije. Bilo je dosta tužno, bilo je suza, bilo je puno lijepih trenutaka, fale nam ti ljudi naravno, ali bilo je lijepo iskustvo.
A mogu vam reći da smo se iznenadjali prijevozom, organiziranošću, s ljudima, običajima, načinom, kako puti u romobilima i sa svim tim bili smo veoma iznenađeni. Dakle, tamo se pričalo isključivo na njemačkom jeziku. Što to za tebe znači? Jesi li usavršio ovaj jezik da možeš evo danas sa svakim Njemcom lijepo onako popričati na kavi? Pa ja sam isto bio u B2 razredu, što je za mene bilo malo teže, jer imam A2 položeno, ali nekako smo se uspjeli komunicirati. Bili su iz Ukrajine i Moldavije, pa smo i na ruskom i oni su nas razumjeli, tako da smo uspjeli komunicirati, ali s vremenom je njemački postao sve jednostavniji i uspjeli smo na svim jezicima komunicirati. Što za tebe znači njemački? Što planiraš zapravo sa svojim znanjem njemačkog jezika učiniti u životu? Pa volio bih kao prvo položiti B1, pa u budućnosti možda i B2. Trenutno želim ostati u Hrvatskoj, možda studirati pravo, pa onda polagati još neku višu razinu, pa ako tu ne bude posla možda probati se u Njemačkoj. I evo, zanima me, s obzirom na to da je profesorica spomenula koliko zapravo imate veliku podršku u gimnazije i dosta tih satisfakcija vezano uz cijenu polaganja ispita i slično. Evo, kako bi ocijenio onda ovu opću gimnaziju, dakle gimnaziju Petra Preradovića, je li to škola po mjeri svakog učenika? Pa što se tiče njemačkog jezika, stvarno profesorica i ostala dva profesora se trude maksimalno. Organizirani su brojni projekti, radionice, trude se omogućiti učenicima što bolje znanje. S obzirom da njemački sve manje i manje popularan i da sve više njih tek u srednjoj počinje učiti, trude se iznimno i daju svoj maksimum da populariziraju taj jezik. Jedna od mojih zapravo najvažnijih zadaća u školi je briga učenicima i zapravo ono o čemu ću vam danas govoriti je što sve nudimo njima osim redovne nastave. Znači, učenici mogu pohađati izbornu i fakultativnu nastavu i izvannastavne aktivnosti. Učenici opće gimnazije od drugog razreda mogu birati izborni predmet i biraju ga najčešće prema nekakvim svojim sklonostima, interesima i prema onome što će im možda pomoći u lakšem polaganju državne mature. Ali ono zapravo na što bih stavila naglasak je da škola puno truda i nastavnici ulažu u rad darovitim učenicima i rekla bih da tu naši učenici imaju, za razliku od drugih škola, tu privilegiju velikog broja fakultativnih nastava. To je nastava koja nije obavezna, ali koju učenici mogu birati i iz nje biti ocjenjeni. Naravno, osnovno obrazovanje mora biti nam u svim srednjim školama jednako, a fakultativne nastave, to je nešto što znači naša škola nudi. Ove godine je, kažem, trenutno astronomija kao fakultativni predmet. Jako je bio velik odaziv naših učenika. Realno to nije za njih obavezno, ali oni su uvijek motivirani za rad. Kako ih uspijevate motivirati? Pa, gledajte, tu uvijek, naravno, i oni su sami takvi, sami po sebi, da žele zapravo naučiti i onda je nama poprilično lagano motivirati ih dalje i usmjeravati. Uh-huh. Evo, spomenuli ste malo taj STEM-patičan projekt na Velite. Da, znači, taj STEM-patičan projekt, to je voditelj Virovitičko-podravska županija i u tom projektu je i naša sama škola, te 7 naših učenika je odabrano da ide u kampu u Moskovačku Dubravu na 3 dana. Tamo su radile različite radionice i uglavnom sve ono što je za nadarenu djecu, jer i sam projekt je o tome da zapravo kako da mi prepoznamo nadarenu djecu, kako da ih usmjeravamo i što da zapravo s njima radimo. Ja sam učenica Ina Moslovac, 3. razreda gimnazije Petra Preradovića. Sudjelovala sam na državnom natjecanju iz fizike prošle godine u kategoriji znanja 2. razreda. Što to točno znači? Jesi li ti morala puno više učiti ovaj predmet od svojih vršnjaka i kako ti se činilo na natjecanju? Sve nam ispričaj. Da, puno više sam morala učiti. Jako je bilo zanimljivo pošto se rješavaju 3 sata zadaci, a imamo još i 2 sata praktične zadatke koje moramo isto tako riješiti. I bilo je jako zanimljivo. Kakve si rezultate postigla? To se ne zna zato što imaju fizičari poseban sustav bodovanja, ali zadovoljna sam svojim rezultatom.
Dobro, reci, kako to da si ti zavoljela fiziku? Evo, jedna djevojčica, ovako dosta neobično možda našim gledateljima. Pa u osnovnoj školi imala sam dobru učiteljicu od prvog do četvrtog razreda koja me zainteresirala za matematiku, a pošto je fizika primijenjena matematika, tako da sam zavoljela odmah fiziku. Koje je bilo najteže pitanje s kojim si se susrela u ovom predmetu? Pa nema nekih posebno teških, ali otprilike svi su jednako teško. Evo, to je lijepo začuti. Dakle, nema nekih pitanja na koje ne možemo odgovoriti. Imamo ovdje još jednu djevojčicu, dakle, ti si polaznica trećeg razreda, predstavi nam se. Evo, ja sam Iva Rengel, znači polaznica trećeg D razreda i sudjelovala sam u projektu Stempatičan, kojeg smo provodili jedan vikend, znači 3 dana, u kojem smo išli na različite radionice iz informatike, kemije i fizike. Iz informatike smo, znači, programirali svoje robote, onda smo učili o globalnom zatopljenju, obnovljivim izvorima energije, izotopima te radioaktivnosti. I zadnji dan smo imali ankete koje, znači, za naše buduće obrazovanje, kako bismo što bolje mogli izabrati gdje ćemo raditi i dali su nam neke korisne savjete za naše, znači, obrazovanje. Što ćeš ti onda raditi? Jesi li izabrala? Pa nisam još, ima, znači, tih puno, u neko prirodoslovno područje da, ali ima puno svega. Pa. Kako je onda to tvoje iskustvo, jedan vikend, 3 dana odvojeno od svojih roditelja, od svoje kuće, dakle sigurna sam jedno nezaboravno iskustvo, što ste konkretno tamo radili? Pa znači imali smo ta druženja svako večer, bilo znači 10 vršnjaka i učili smo o stvarima koje su nam bile zanimljive i eto, stvarno je bilo lijepo. Kako bi ocijenila školovanje u ovoj gimnaziji od 1 do 5? Daj neke smjernice čisto ravnateljici i svim ostalim profesorima. Što bi možda trebalo promijeniti? Evo, da si ti ravnateljica, da se tebe pita. Što bi bilo drugačije u ovoj školi? Od 1 do 5 ja bi ovoj školi dala 6 jer je sve super. Ne znam, nemam ništa za promijeniti. Mi mnogo radimo s našim učenicima u redovnoj nastavi, ali isto tako i izvan redovne nastave. Provodimo mnoge projekte i radimo zaista mnogo. Evo, na primjer, izvan učioničnu nastavu imamo za 4. razrede redovito odlazimo u kazalište u Zagreb. Zatim 3. razrede vodimo u Grabrovnicu, u muzej Petra Preradovića. Od projekata provodimo jedinstvene ispite znanja za sve razrede, znači svi naši učenici jedan dan, točno određeni sat, pišu isti test, pa se onda malo i generacijski smjeste, objavimo to na našim stranicama, učenici to vole. Što još radimo s našim učenicima? Naravno, Svjetski dan poezije obilježavamo dane materinskog jezika, obljetnice književne. A osim toga, naravno, provodimo i sva natjecanja i smotre koje su našem predmetu prilične i kojemu pripadaju. Lidrano, naravno, na svim razinama i školskoj, i županijskoj, i državnoj moramo se pohvaliti u svim izrazima i u literarnom, i u novinarskom, i u dramskom. A što se tiče natjecanja iz jezika, tu smo zaista izvrsni. Nećemo biti skromni, jel tako? Dakle, od školske razine preko županijske i državne uistinu se mnogo radi, dodatna nastava. Učenici su zainteresirani. Cure, iza vas je jedno zanimljivo natjecanje iz hrvatskog jezika. Što nam možete reći o tome? Dakle, zapravo isto pitanje jedno i drugo, pa prvo Paulati. Pa evo, mi se natječemo već do sad 3 godine. Zaredno smo se natjecali iz hrvatskog jezika. Prošle godine smo prošli na državno natjecanje, to je bio naš najveći uspjeh do sad. Evo, isto pitanje za tebe, natječete se zajedno ili se zapravo i pripremate onda zajedno? Kako izgleda jedna priprema za natjecanje? Da, pripremamo se zajedno i uglavnom sa profesoricom. Znači, puno jako rješavamo testove prošlih godina. Profesorica nam objasni ono što ne znamo i znači imamo puno materijala i da doma da same radimo i vježbamo. Nastava tjelesnog odgoja, na koji način se odvija u ovoj vašoj školi? S druge strane, moramo spomenuti i to da je trenutno malo u težim uvjetima jer traje energetska obnova. Dakle, kako sad uspijevate svaki školski dan odraditi?
Pa evo, imamo dosta dobre i zainteresirane učenike i ne predstavlja nam neki veliki problem. Uspijemo se snaći, vani smo, znači imamo košarkaško igralište, pola nogometnoga, imamo i za košarkašku organiziramo i odbojku, znači postavimo si mrežu, stupove i uspijemo se nekako organizirati. Uz dobru volju učenika i profesora nekako evo uspijemo. Evo, moramo reći da vaši učenici postižu zapažene rezultate na razno raznim natjecanjima, pa što nam više možete o tome reći? Pa je ovako, jedno od, možemo tako reći, od najvećih sportskih natjecanja, znači 2016. godine bili smo sudionici i suorganizatori na svjetskom školskom prvenstvu u krosu u Budimpešti. Vodili smo dvije selekcijske ekipe, znači jednu žensku ekipu gdje su u sastavu bila naša učenica Paula Rakijašić i u muškoj ekipi sudjelovali su naši učenici Marino Bloudek i Krešimir Godeć. Djevojke su osvojile 8. mjesto, dok su mladići osvojili 9. mjesto. Što nam možeš reći o svojoj ljubavi prema sportu, a posebno trčanju? Pa ne znam, ja volim trčanje i sve što ima povezano sa tim i uživam u tome. Kad si ti shvatila da voliš trčati? Obično ljudi u tvojim godinama nekako vole biti ispred televizora, izležavati se, dakle što manje pokreta to bolje. Evo ti dokazuješ da je zapravo suprotno nešto ipak dobro. Pa ljubav prema sportu, pogotovo trčanju, počela od osnovne škole kad sam išla na natjecanja iz atletike i tako se nastavilo to sad u srednjoj školi. Što za tebe znači tjelesni odgoj, a onda nakon toga trčanje? Pa tjelesni je zapravo odmor nakon svih ovih mentalnih stvari koje voljamo u školi. I ja općenito volim tjelesni i ide mi općenito sve što radimo na tjelesnom. A trčanje sam zapravo zavodila preko tjelesnog, jer smo imali uvijek dobre profesore koji su nas poticali na taj izvan nastavni sadržaj. A trčanje je uvijek nekako u mojem okruženju bilo dosta razvijeno, pa sam se ja na to odlučila. Što ti znači, jesu li roditelji ili nastavnici prenijeli ljubav prema trčanju i sportu na tebe? Pa više nastavnici, jer moji roditelji nisu baš upućeni bili u to i od osnovne škole sam u okruženju osoba koje vole trčanje. Dobro, što bi savjetovala svojim vršnjacima koji ne vole baš se kretati? Dakle, ipak danas ljudi žive sjedilačkim načinom života, a ti dokazuješ da je zdravo nešto suprotno. Evo, daj neki savjet kako se pokrenuti, pogotovo sad kad je došlo malo hladno vrijeme, kad svi volimo biti u foteljama ispod neke fine tople dekice. Pa ja, na primjer, dok mi se ne da odraditi trening, naravno ima takvih dana, zadam si cilj da, na primjer, ne znam, neću pojest nešto što mi se sviđa dok ne odradim trening. Tako da svi možemo stavljati neke ciljeve, pa odraditi trening i onda napraviti nešto što više volimo ili što više želimo tog dana. I još samo za kraj, je li važno sudjelovati ili na kraju pobijediti? Pa, to ovisi o utrci ili o natjecanju. Definitivno je važno sudjelovati, a pobijediti je čast. Moramo reći da je danas informatika budućnost, što drugo nego budućnost. Na koji način vi u ovoj gimnaziji pripremate svoje učenike za budućnost? Informatika kao obavezni predmet ima svoje neke teme koje se obrađuju u srednjoj školi, a onda njih pokušavamo malo onako proširiti kroz koncept fakultativnih nastava. Jedna od takvih fakultativnih nastava je informatika u multimediji i dizajna. Nekako fakultativne nastave se u ovoj našoj školi provode dugi niz godina, a dodatnu onakvu količinu tih fakultativnih nastava smo povećali 2015. godine, školske godine 2015-2016. kada smo se udružili sa još dvije škole, to su srednja škola u Slatini, srednja škola u Orahovici, te smo kreirali čak novih 8 fakultativnih nastava. Naša škola je i jedna od 150 škola u Hrvatskoj koja je uključena u projekt e-škole. To jest, projekt je već završio pred nekoliko dana, ali možemo reći da smo ga uspješno proveli, uspješno smo ga i završili. U tom projektu dobili smo određenu opremu, ali nije samo naglasak na opremi, koliko je naglasak i na nekim drugim stavkama razvoja škole.
kao škole koja želi biti digitalno zrela, digitalno napredna ili nešto slično. Tako smo mi u tom projektu povisili tu ljestvicu, ajmo reći, našeg digitalnog napretka na način da smo evo i uložili u opremu, izgradili bežičnu mrežu, nabavili određeni broj računala. Osim toga smo se educirali na jako puno edukacija, jako puno radionica. Podigli smo i svoju IKT kulturu, kako se to zove u današnje vrijeme, te smo zajednički, što se tiče samog vodstva škole, poradili i na razvoju strategije primjene informacijsko-komunikacijske tehnologije u školi. Ti voliš ove prirodoslovne predmete. Zanima me kad se rodila ta ljubav, kad si prepoznala nekakvi kod sebe afinitet prema tome? Pa u osnovnoj školi sam imala odličnu nastavnicu i koja me zapravo uvela u taj cijeli svijet biologije, kemije, i onda kad sam došla u srednju školu je to bilo ono, to biologija, kemija, još pogotovo sam izabrala prirodoslovno-matematički smjer i onda je to definitivno sad ti prirodoslovni predmeti. Što za tebe znači odlazak na jedno natjecanje? Dakle, bila si na državnom natjecanju, osvojila odlične rezultate. Opiši nam na koji način se uopće jedna osoba može pripremiti za ovako nešto. Pa definitivno se treba uložiti puno truda i rada, ali je bilo odlično i puno smo ljudi upoznali i učenika i podijelili su s nama iskustva i dosta smo naučili. I sam grad, to se održavalo u Crikvenici, i sam grad smo vidjeli i da, bilo je jako, jako lijepo. Što bi savjetovala našim gledateljima? Što znači zapravo stjecati neko znanje? Što će to značiti tebi u budućnosti? Pa u budućnosti će mi sigurno više pomoći te neke veće pripreme i dodatno znanje. Imaš li ti osjećaj da se danas u globalnom društvu premalo cijeni znanje? Pa mislim da se ne cijeni premalo znanje, nek se cijeni više. Netko ko je više obrazovan da se više cijeni nego netko ko je manje. Dobro, i sad budući da znamo da učenici gimnazije ipak moraju malo više zagrijati knjigu od nekakvih strukovnih škola, kako izgleda jedan tvoj radni dan, dakle koliko učiš, na koji način postiže sve ovo, osim naravno državnog natjecanja iz biologije? Pa nakon što dođem iz škole, obično se malo odmorim, ručam i tako to, i obično oko 2 sata. Nekad malo više, ovisi koji predmet i je li to neki test, odgovaranje. Školski sat je prekratak da se pobroje baš svi uspjesi ovih marljivih učenika, no čini se da će opet zvoniti. Vrijeme doista brzo prolazi u dobrom društvu. Do neke druge zgode, gimnazijalci gimnazije Petra Preradovića u Virovitici šalju vam pozdrave. I mi vas također pozdravljamo do sljedeće emisije Školski sat, u kojoj ćemo upoznati neku novu školu iz naše županije. Cani mi sai non è di mi dir bini how hell I